Još da popalimo do kraja, svako jedan otvori. Ajde i odneste ih vam. Pusti onaj, hvala dalje, Petra. Ajmo dalje. Petra. Okupljeni u slavu njihove žrtve, minutom šutnje odajmo im počast. Neka im je vječna slava i hvala. Tu priču o današnjoj večeri, o vašim utiscima, polaganjem simbolično ovih svijeća, pričajte svojim prijateljicama i prijateljima i nek im bude žao što nisu sa vama. Možda još iz posebnog razloga. Šibenik je grad prijatelj grada Vukovara. Naravno da vi ne možete doživljavati tu cijelu priču možda kao ja. Jer ja sam bio dovoljno star i 91. kada se sve ovo dešavalo i ovo sve skupa drugačije doživljava. Ali ako mi stariji i oni koji imamo svježa sjećanja na to, to ne uspijemo prenijeti vama. I ako vama ne uspijemo prenijeti činjenicu da je ovo simbol borbe Hrvatske, da je ovo istovremeno i simbol bešćutne agresije koja je napravljena, vi znate što je riječ agresija, da je ovo simbol bešćutnosti kada u ratu, rat je svaki loš, budu pobijeni oni koji se nalaze u bolnicama, onda vi to morate znati. I čuvajte uspomenu na Vukovar, čuvajte uspomenu na te ružne dane, čuvajte uspomenu na Hrvatsku koja se tada stvarala kao samostalna država u kojoj vi tako sretno živite. I naravno, čuvajte uspomenu na sve ono lijepo što vam vaša sloboda i vaš život u našoj zajedničkoj domovini omogućava. I ja ću samo reći, slava svima onima koji su poginuli, koji su dali ono najvažnije što imaju, svoj život, za našu slobodnu, ponosnu Republiku Hrvatsku. Gradonačelniče, svi ostali koji ste se ovdje okupili, kad vas gledam ne vidim da netko ima 15 godina, nema nitko 15 godina. Razočaranja i nekako straha jer smo toliko svi bili vaših godina i starijih malo i naravno oni koji su se borili upućeni na taj grad i gledali smo šta se tamo događa. I na kraju smo ga izgubili. I sad kad palite ove lampione, onda vidite da imaju simbol ovoga vodotornja. Vodotornjevi inače znače život, jer nose vodu. Bez vode nema života. A sad ovdje znače nekako svjetlo, jer je to značilo, iako smo izgubili taj grad, izgubili smo tisuće ljudi, još uvijek ih iz Vukovara, čini mi se, tražimo 385. Njihove obitelji ne znaju gdje su. Nestali su. A to se dogodilo prije 30 godina. I prije tih 30 godina smo, evo, 30 godina imamo nekako svoju zemlju, svoju domovinu, a oni ljudi koji su stradali u Vukovaru su bili prva prava
velika žrtva jednog naroda za svoju slobodu. Zato to trebate pamtiti. Dobro vam je gradonačelnik rekao, brinite se o sebi. Nemojte ponavljati greške drugih, nastojite ne biti u ratovima, jer ratovi, nekad morate, ali ratovi u biti nose žrtve. Nose smrt, razaranje, tugu i duboke, duboke rane koje traju desetljećima dok sve god živi. Prenose se na nove naraštaje. Ali ono što morate zapamtiti, da domovinu ne možete dobiti tek tako. Puno na ovom planetu ima naroda, ali malo naroda ima svoju zemlju i svoju državu. I mi smo sretni da je imamo, i to zahvaljujući tim ljudima koje danas spominjemo i njihove žrtve. I zapamtite još jednu stvar. Puno tih ljudi je danas živo. Bili su djeca kao vi. Mi se sjećamo svi jedne curice u plavom kaputiću koja je bila u koloni u Vukovaru i ona je simbol dječije patnje u ratu. Zato volite svoju domovinu, volite sebe, volite svoje bližnje i svijet će biti puno lijepši. Evo, rekli mi slava svima.